Dobro večer, dragi gledatelji, dobrodošli još jedan na jedan. Karlo Ressler, hrvatski eurozastupnik, tako smo se dogovorili da ne čitam cijelu vašu biografiju, da vas predstavim. Dobrodošli, dobro večer. Dobro večer vama, hvala na pozivu. Kad sam vas najavio na fejsu, bilo je jako puno odobravanja, ali bilo je i halabuke u smislu pa dobro, koji ti je rezon, pa on je mlad i tako dalje. Onda sam morao početi obrazlagati kako su neki ljudi 26. snimili Građana Kejna, drugi Ralje, treći ovoga. Recimo, ja se sjećam, ja sam još, dakle, od uvijek sam ovdje još iz 90-ih, da je recimo slovenska vlada tamo 90-ih imala cijeli niz ministara koji su nešto jedva iznad 30. Kakav vi odnos imate sprem svojih godina, obzirom na svoju karijeru? Prije svega kada se odlučiš ući u politiku, kada se odlučiš ući generalno u javni život, moraš biti spreman i na takve komentare, moraš biti spreman na udarce. Mislim da se sa time pokušava svatko nositi na svoj način, ali ovo konkretno što se tiče dobi, ne vidim niti kao prednost, niti kao manu. Mislim da to na taj način ne bi trebalo ni gledati. Jasno je da dob, da dužina staža, pa i u politici nosi sa sobom određeno iskustvo. Također, sa druge strane, mislim da nema nikakve dileme da mladost nosi jednu drugačiju vrstu energije, donosi nekakve drukčije poglede također na svijet, tako da smatram da u svakom timu je potrebno imati i mlađe kolege i starije i da je to onda najbolja sinergija. A je li to kod nas dublji problem? Naime, kod nas bi možda čak bilo i potrebno raskrstiti sa ovim nasljeđem, recimo, prošlog režima. Sad ja ne govorim da su sva zla iz socijalizma ili kako god želite, ali mi imamo još uvijek dio tog mentaliteta da je predsjednik omladine u 67. znate kao u Kini. To jest onak plemenski da mudri starac ne mora biti nužno s planine, a može biti iz doline, mora imati 80 godina, sjedu bradu i tako dalje. A kad neko ima 25 ili 30 godina, to se ne računa. Iako ima premijera, mislim i u susjedstvu, ili recimo na sjeveru, koji su mladi i tako dalje. Tako da, možda je to kod nas nešto što tek treba sazeti. Taj mentalitet on perenira i nikako da se naviknemo da je potrebna smjena generacije u politici. Na kraju kraja generacije koja ima i ovo europsko iskustvo. Nema dileme oko toga. Čini mi se da u proteklih nekoliko godina vidimo oko toga i pozitivne primjere u hrvatskoj vladi sa nizom kolega koji jesu nešto stariji od mene, ali bez obzira na to sa svojom energijom, sa svojim karakterističnim drugačijim pogledom nego što su možda neke druge starije generacije. Čini mi se da poprilično dobro mogu također dati svoj doprinos, jer to je ono oko čega je riječ. Dakle, ne radi se o tome da jedna osoba može, bez obzira na njezin životopis, samostalno unijeti takve promjene bez obzira na to koliko mlada ili stara ona bila, ali kao dio tima važno je uvažiti te razlike koje postoje i važno je dati nekakav svoj karakterističan doprinos. Prema što krenemo u Europu, jer vi ste tamo, dakle, a svraćate u Zagreb ili u Hrvatskoj preko kad vikenda? Moj dojam je više da je ipak nekako sjedište, središte mog fokusa života ovdje u Hrvatskoj. Od ponedjeljka do četvrtka u pravilu sam u Briselu ili u Strasbourgu, ali uz to posao zastupnika u Europskom parlamentu obvezuje na kontakt ovdje sa ljudima, na brojne susrete, događaje koji se ne odvijaju samo u Zagrebu, nego stvarno diljem Hrvatske. Nastojao sam to raditi kroz ovih 5 godina. Obitelj je ovdje u Zagrebu cijelo vrijeme. Tako da uz te izlete u Brisel koji jesu redovni, koji se događaju svakog tjedna i gdje se događa taj temeljni zadatak zbog čega i jesam u Europskom parlamentu, rad na europskim propisima, na europskim politikama koje uvelike određuju kako se živi, kako se posluje, kako se upravlja i ovdje u Hrvatskoj. Osim toga, važan dio mog posla je ovdje u Zagrebu. To pitam stoga što sam htio započeti zapravo sam razgovor o politici ovim skupom na Markovom trgu. Kako vi vidite taj skup?
Pa ne vidim da je nešto pretjerano impresionirao. Tamo se je skupio određeni broj ljudi, međutim što se tiče poruka, što se tiče govornika, čini mi se da je izostala bilo kakva nekakva suvisla vizija o tome što bi trebalo sa Hrvatskom bolje, što bi trebalo sa Hrvatskom drugačije. Isijava jedna frustracija, jedno duboko nezadovoljstvo kod određenih političkih lidera, 11 lidera potpuno raznolikih stranaka koji su jedni o drugima govorili gadosti, koje misle to jedno o drugima, to se vidjelo poprilično brzo i nakon tog skupa. Tako da sve u svemu riječ je o jednom političkom skupu lijeve opozicije, to je legitimno u našem demokratskom društvu, ali ne vidim da će imati nekakav konkretan, neki dugoročniji učinak na politička zbivanja u Hrvatskoj. Hrvatska je 10 godina članica Europske unije. Najjednostavnije pitano, kako vi vidite tih 10 godina Europske unije i kako vidite Hrvatsku u tih 10 godina u njoj? Nema dileme da je ovih 10 godina bilo poprilično izazovno, poprilično dinamično, generalno na europskoj razini, pa i kada gledamo 2019. kada smo mi zadnji puta išli po povjerenje hrvatskih građana za te izbore za Europski parlament, da je bilo i tada očito da će ovih 5 godina biti dinamično, da će biti presudno, ključno za Hrvatsku, za naše pozicioniranje unutar Europe, ali bez obzira na to bilo je teško predvidjeti sve ono što se događalo. Od povratka rata na europski kontinent, nešto što nam se činilo praktički nezamislivo ne tako davno, do pandemije, nezamislive krize bez presedana, zdravstvene, gospodarske, do opsega, intenziteta migracijskog pritiska na Hrvatske, na europske granice. To je sve nešto što je obilježilo ovih 5 godina, što je obilježilo, ako hoćete, i 10 godina hrvatskog članstva, ali hrvatska perspektiva je tu specifična. Hrvatska perspektiva je tu, za razliku od općeg europskog dojma, poprilično pozitivna kada pogledamo i gdje smo bili prije 10 godina, kada pogledamo gdje smo danas. Vidimo da smo osnaženi i sa našim ulaskom u Schengen, u prostor slobodnog kretanja, s našim povratkom simboličkim Europi, tamo gdje smo pripadali od uvijek, povijesno, civilizacijski, gdje nas je smjestio i prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman. Sada smo to zaokružili i sa našim ulaskom u eurozonu. To su sve velike stvari, krupne stvari koje stvaraju vrlo vjerojatno dobar kontrast u odnosu na sve ono što vidimo na dnevnoj razini. Pa ako hoćete i ovaj skup, prosvjed, kako ga već nazvati, na Markovom trgu, to je nešto što je prolazno, nešto što je tu, dnevno politička halabuka, ali iza nas ostaju rezultati. To je ono što je bitno, tako gledam na politiku, tako pristupam politici. I čini mi se da ono što će ostati iza 10 godina hrvatskog članstva je da, za razliku od svih onih nekakvih floskula kakvih smo se poprilično naslušali iza ovog vremena, ali još pogotovo prije našeg ulaska u Europsku uniju, da će europsko članstvo rastočiti našu teško stečenu državnost, sve ono za što su se borili hrvatski branitelji i slično. Sjećate se onih različitih poster priča kakve su tada postojale, da se dogodilo upravo suprotno. Da je hrvatski suverenitet, da je hrvatska država, hrvatske institucije, hrvatsko gospodarstvo snažnije nego što je bilo tada, prije 10 godina, ali ne samo to. Da je Hrvatska bolja država, da je Hrvatska uređenija država, bez obzira na sve izazove, bez obzira na sve probleme, a na europskoj razini, na međunarodnoj razini, da smo kao međunarodni subjekt, a ne tako davno, prije samo 3 desetljeća smo se praktički borili za svoj opstanak, za opstanak u krvavom, nametnutom Domovinskom ratu, za međunarodno priznanje, da smo danas na europskoj pozornici uvaženiji, da smo danas prepoznatiji, da smo danas relevantniji nego što smo bili ikada prije i da to nije nekakav cilj koji smo željeli postići sam po sebi, nego je sredstvo za ono što je još uvijek pred nama, ali vidimo da se i standard građana u Hrvatskoj približava onom standardu kakvog uživaju
oni u najrazvijenijim državama članicama. To je ono što je obilježilo ovih 10 godina. Bez ikakve dileme riječ je o 10 godina rasta, o 10 godina razvoja, 10 godina povećane sigurnosti za hrvatske građane. Međutim, to nije nešto na čemu treba stati, to nije nešto gdje se treba samo zadovoljiti sa time, nego upravo suprotno. To nam treba biti još jedan dodatan motiv i motivacija za to da nastavimo još snažnije i dalje. Jedan od fokusa vašeg rada su proračunska pitanja i ravnomjerni razvoj. Mislim da ste bili najmlađi, je li tako? Htio sam reći jedan mlađi, ali zapravo najmlađi pregovarač o proračunu. Pa sad recite mi kako tu Hrvatska stoji? Bez ikakve dileme, Hrvatska je sa tih 25 milijardi eura koje ima na raspolaganju u ovom desetljeću za našu modernizaciju, za osnaživanje, među onim državama koje u odnosu na naš BDP, ali generalno čak i u apsolutnim iznosima, ima razloga i biti ponosna, ali ima razloga ta sredstva iskoristiti što je bolje moguće. Borili smo se da ta sredstva budu što veća, borili smo se da ta pravila budu što povoljnija za Hrvatsku. Ne bih sada htio zamarati sa cijelim nizom stvari koje možda mogu zvučiti tehnički, ali koje su nam bile važne, koje su nam bile bitne, koje se tiču stope sufinanciranja iz europskih iznosa u odnosu na stopu lokalne ili nacionalne razine. I oko toga je bilo važno djelovati usklađeno. Možda više nego ikada i pogotovo na pitanju europskih fondova vidi se koliko je važna ta poveznica između lokalne, nacionalne i europske razine vlasti. Zbog toga smo uvijek i redovito bili u obvezi i u jednoj dužnosti raditi usklađeno i sa našom hrvatskom vladom, sa lokalnim sredinama, vidjeti i prepoznati ono što su nekako najveće potrebe hrvatskog stanovništva u svim hrvatskim krajevima, u svim hrvatskim županijama i na kraju se izboriti da se ta sredstva dogode i da se ta sada sredstva implementiraju. Oko toga je bilo puno govora da bi se to dogodilo nekakvim automatizmom, da se to događa nekakvom unaprijed uhodanom mehanikom, nekakvim algoritmom koji bi bio postojao na razini Europske unije. Međutim, stvarnost je puno složenija, puno teža, puno zahtjevnija i zbog toga su pregovori bili teški, zbog toga su pregovori bili dugotrajni, zahtjevni, pregovori prije svega na razini Europskog vijeća gdje naš predsjednik vlade Plenković pregovara sa drugim europskim liderima i gdje se zalažu svaki za svoje i kriterije, za ono što misli, smatra da je bitno za građane njegove države. I u tom kontekstu je takav dogovor bio nešto čime stvarno možemo biti poprilično zadovoljni, ali sada u ovoj fazi je bitno da se svaki cent, svaki euro europskih sredstava iskoristi najbolje moguće, iskoristi za konvergenciju, znači za smanjivanje razlika koji još uvijek postoje između Hrvatske, između različitih hrvatskih krajeva i najrazvijenijih europskih regija. To je nešto o čiji uspjeh ovisi najviše prije svega o nama samima, ali bitno je da ta sredstva iskoristimo za jednu ubrzanu digitalizaciju, osnaživanje gospodarstva, poduzetništvo i to je sve ono što se sada događa. Kazati, jer vidio sam kad ste govorili upravo da poslije četvrtka slijedi rad na terenu ovdje po Hrvatskoj, vidio sam recimo posjetu u Slavoniji, sad jednoj grupi, da li kažem ime, ali kako se te EU sredstva eurofondova koriste, u kojoj mjeri mijenjaju lice Hrvatske i imali, pored recimo te zelene tranzicije, koja je dobar primjer recimo u Hrvatskoj, imali nekih još primjera koje bi istakli i pokazali, evo pogledajte koliko je zapravo koristilo članstvo u Europskoj uniji? Čini mi se da nema hrvatskog kraja gdje u razgovoru sa ljudima se ne prepoznaje što se događa, se ne prepoznaje takav volumen, takav opseg investicija u svim hrvatskim krajevima gdje je riječ o desecima, često i stotinama milijuna eura koje se upumpavaju.
Ono oko čega se ponekad razgovara je svrhovitost takvih ulaganja u smislu je li baš svaki od tih projekata ono što je najbolje mogao biti iskorišten taj novac i oko toga mi se čini da znači ne samo u tom kvantitativnom smislu nego i u kvalitativnom smislu je riječ o ogromnom napretku koji vidimo diljem Hrvatske. Spominjali ste ovaj jedan od možda najboljih primjera. Možemo reći Nexe grupa. To je krasan primjer, ta zelena tranzicija. Primjer zelene tranzicije, kako bi to trebalo izgledati sa jednim velikim planom od 400 milijuna eura, kako bi se praktički proizvodnja cementara trebala preobraziti u skladu sa zelenom tehnologijom, kako bi ne da bi zelena tranzicija dovela do deindustrializacije, već upravo suprotno. Da ta industrija bude čišća, da ona bude više u skladu sa zahtjevima europskim standarda okoliša i to je nešto što veseli, to je nešto što je pozitivno i čini mi se da je to primjer kojem treba težiti. Velik dio toga što se događa treba se događati u digitalnoj sferi, u smislu ulaganja u digitalnu industriju. Oko toga sam se poprilično angažirao u kontaktu sa različitim institucijama, različitim poduzetnicima u različitim dijelovima Hrvatske, od Osijek Software City-a, od Novske kao središta za razvoj gaming industrije u ovom dijelu Europe, Lipika, posebnog centra za razvoj umjetne inteligencije, cijelog niza manjih i većih hrvatskih kompanija gdje se sa hrvatskim znanjem, sa hrvatskom energijom pokušava napraviti dodana vrijednost. Mislim da je to ono što je pred Hrvatskom, da je taj digitalni razvoj imperativnog našeg razvoja u sljedećem desetljeću, upravo zbog toga što je to područje gdje je moguće napraviti najveće razlike u odnosu na industriju kakvu danas imamo, gdje možemo skakati više, gdje možemo trčati brže i gdje već danas sa cijelim nizom ne samo hrvatskih jednoroga, nego poprilično uspješnih, konsolidiranih kompanija koje rastu, koje se bore na tržištu. Ti hrvatski poduzetnici dokazuju kada im se da malo prostora, kada im se otvore mogućnosti i kada im se daju sredstva kakve imaju drugi europski kolege, da se oni mogu boriti i natjecati konkurentno i rame u rame sa najcijenjenijim i najuspješnijim globalnim liderima. Zašto ste ušli u sukob sa lijevim grupacijama i posredno lijevim udrugama oko pitanja hrvatske policije na granicama? To je poprilično važno pitanje oko kojeg smo dosta komunicirali kroz cijeli ovaj mandat. Ali u suštini se radi o tome da se Europa, da se Hrvatska suočavaju sa pitanjem značajnog, velikog migracijskog pritiska prema Europi. Riječ je o kompleksnom fenomenu, globalnom fenomenu koji nije karakterističan samo za Hrvatsku, koji nije karakterističan niti samo za Europu, ali Hrvatska se nalazi u jednoj posebnoj poziciji zbog našeg geografskog položaja, gdje se nalazimo još uvijek na vanjskim granicama Europske unije. U tom kontekstu smo u proteklih godinama bili suočeni ne samo sa pritiskom, migracijskim pritiskom na hrvatske državne granice, na europske granice, nego smo isto tako često i u Europskom parlamentu, pred europskom javnošću, u toj europskoj pozornici bili suočeni sa zlonamjernim, perfidnim često napadima, neargumentiranim napadima na hrvatsku policiju, na hrvatsku vladu, zbog naše politike sprječavanja nezakonitih migracija. Oko toga, nažalost, nije uvijek postojao konsenzus, nije uvijek postojalo suglasje među nas 12 hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu, jer je tema poprilično ideologizirana i često se događalo i ti napadi u pravilu jesu dolazili sa strane ljevice, iz klubova zelenih, klubova radikalne ljevice, ali isto tako i često iz kluba socijaldemokrata, gdje sjedi i 4 naših hrvatskih kolega koji nisu uvijek se željeli uključivati u tu raspravu, koji su poprilično često sjedili sa strane, ako ne ponekad se i direktno ili indirektno uključivali u takve orkestrirane kampanje blaćenja hrvatske policije, nekada
kada su primjerice njihovi talijanski kolege i socijaldemokrata došli na granicu Hrvatske i Bosne i Hercegovine sa namjerom da izazovu praktički međunarodni incident suprotno hrvatskom pravu, europskom pravu, međunarodnom pravu, gdje su pokušali gurati, pokušali utjecati na desetke i stotine migranata kako bi upravo u trenucima kada se oni nalaze na toj granici zajedno sa televizijskim kamerama talijanskih televizijskih kuća pokušali inscenirati jedan incident koji bi hrvatsku policiju još žešće denigrirao, da, ogadio pred europskom javnošću. To je nešto što je bilo problematično, što je bilo teško, što je bilo iz nekakve pozicije Hrvatske poprilično neshvatljivo, ali je to bio samo jedan od malih primjera kroz kojih smo kroz ovih 5 godina vidjeli i svjedočili tim razlikama koje postoje u Europskom parlamentu. Ovih dana smo sudjelovali na jednom od niza panela, emisija kojima se govori o važnosti hrvatskog članstva u Europskoj uniji, o tome kako potaknuti primjerice izlazak veći na izbore. Moj dojam je da ako želimo imati pravu debatu, ako želimo potaknuti ljude da izađu na izbore, da moramo govoriti i o tim temama gdje se nismo uvijek slagali, gdje smo, bez obzira na činjenicu što je i moja ruka suradnje prije svega prema drugim kolegama iz drugih političkih opcija u Europskom parlamentu bila otvorena, mislim da tako i moramo nastupati, malo nas je, manje od drugih nekih većih država, ali ovo je jedno pitanje gdje su nažalost takve svjetonazorske, ideološke kombinacije, paradigme kod nekih kolega dobile primat pred onim što je važno za Hrvatsku, pred nekakvim našim strateškim nacionalnim interesima. Mislim da je to pogrešno i želio bih vjerovati da ćemo u budućnosti oko toga smatrati da je to sada više manje apsolvirana tema, ne u smislu toga da će izazovi nestati, upravo suprotno. Lako je za očekivati da će se takvi izazovi i dalje biti tu prisutni, ako ne intenzivirati, ali stav i hrvatske politike, stav europske politike mora biti bliži onome gdje je on danas, nego što je to bio 2015. godine, nego što je bio u ovom vremenu nekakvog lutanja. I sada je bitno da se na tome držimo i da takve dogovore provedemo u djelo. Pretpostavljam da se niste svi složili oko relativizacije Božića. Reagirali ste tada, a redovito govorite da se Europa mora vratiti svojim korijenima. Ovo je bila jedna posebna situacija u kojoj je, nažalost, Europska komisija izašla sa poprilično spornim, ako ne i bizarnim smjernicama o prijedlozima za komunikacije za svoje članove, za dijelove komisije u kojima se predlaže da uz primjerice izbjegavanja oslovljavanja osoba sa dame i gospodo ili nekakav drugi način majke i očevi na koji bi se moglo razabrati o kojem spolu govorimo, da zbog nekakve zapravo krinke uključivosti se treba izbjegavati i čestitanja Božića kao takvog, na nekakav način da se to zamijeni sa sretni blagdani ili slično. I bilo nam je bitno tada reagirati jer da, radi se o jednoj simboličnoj stvari, radi se o nečemu što nije bilo europsko zakonodavstvo, ali se radi o jednom primjeru suludih tendencija koje nekada vidimo i u Europi, koje vidimo pogotovo u nekim drugim zapadnim državama članicama, gdje vidimo da nešto što je dio naše tradicije, što je dio našeg bića, društvenog bića Europe, sada 2 milenija, da se to pokušava preko noći izbrisati sa nekakvim ideološkim gumicama, to je bizarno, to je groteskno i to ne može uspjeti. To može dovesti samo do veće antagonizacije, može dovesti do društvenih sukoba unutar Europe i zbog toga nam je bilo bitno i u tom slučaju naglasiti i da, to je bila jedna od onih tema gdje sasvim sigurno nismo na istoj liniji sa nekim drugim političkim neistomišljenicima unutar Europskog parlamenta,
da, razumijemo svijet u kojem živimo, razumijemo da se društvo mijenja velikom brzinom, ali ne možemo brisati ono što je dio našeg identiteta, što je dio našeg i hrvatskog naroda i što su nekakvi demokršćanski temelji Europe. I kod nas postoje oni, ali i u Europi su glasni, koji tvrde da ovaj rat u Ukrajini nije naš rat, da što nas se taj rat uopće tiče. Pa kako biste objasnili zašto je sad taj rat i rat koji se nas tiče, ne samo dakle u onom smislu, znate kad se kaže čujte u Ukrajini se brani Evropa i tako dalje, dobro to se podrazumijeva. Ali mi zaista ne razumijemo, mislim dubinski, da je tu u pitanju zapravo cijeli jedan set europskih vrijednosti ponajprije. Da ne govorim svojim konsekvencama, mislim, koje su čisto fizičke, dakle da taj rat zaista se može preliti i fizički i u naše susjedstvo, pa čak i, evo, ovdje kod nas. Ulazimo upravo u ovom tjednu, u 3. godinu rata, dakle obilježavamo 2. godišnjicu početka ruske agresije na Ukrajinu. I važno je da i hrvatski građani i europski građani razumiju što se tamo događa, ali da razumiju sve ono što možda mi iz naše hrvatske perspektive vidimo nekako bolje nego što je to moguće vidjeti nekim drugim kolegama koji imaju tu sreću da od 2. svjetskog rata nisu u svojoj državi imali rat, da nisu bili dio ratnih razaranja, za razliku od Hrvatske, koja je prije samo 3 desetljeća bila žrtva poprilično usporedive, slične situacije, bez obzira na sve razlike, bez obzira na različit opseg, različito vrijeme u kojem djelujemo, bez obzira na različitu međunarodnu podršku koju Ukrajina danas ima puno veću nego što je tada Hrvatska imala, ali činjenica je da je nakon mjeseci i godina perfidne, jezive propagande sa strane Rusije o nekakvoj navodnoj ugroženosti ruskog stanovništva u Ukrajini, o nekakvom rastućem fašizmu, nacizmu koji bi se događao, nacifikaciji. Svega onoga što smo svjedočili mi uoči početka rata u Hrvatskoj, da je Ukrajina suočena sa napadom vojno snažnijeg, nadmoćnijeg neprijatelja, većeg susjeda koji sada više niti ne krije osvajačke, ekspanzionističke politike na teritoriju Ukrajine. Da se Ukrajina bori danas za svoju opstojnost, da nažalost tisuće i tisuće Ukrajinaca daju svoj život za svoju domovinu, da se bore za svoje domove, da se bore za svoje obitelji, da su milijuni Ukrajinaca bili prisiljeni napustiti pod ruskim granatama svoje domove, svoja mjesta gdje su živjeli svoje cijele živote i napustiti sa uglavnom žene i djeca svoju zemlju i da je 4 milijuna njih danas i na teritoriju Europske unije i da Europa pokazuje svoju solidarnost i na taj način. Ali ako hoćete i bez takvih paralela, ako hoćete čisto realno, pragmatično, nema među nikim ozbiljne ikakve dileme da će ishod rata u Ukrajini uvelike odrediti budućnost Europe, da će odrediti položaj Europe u svijetu, da će odrediti način na koji će se ovdje živjeti, da će odrediti našu sigurnost, da će odrediti gospodarski potencijal Europe i da će, htjeli to mi ili ne, utjecati na živote svakoga od nas u svakoj europskoj državi. I to je posebno shvatiti danas kada je ovaj sukob ušao u jednu svoju dužu, tešku, napornu, zahtjevnu fazu gdje je Ukrajini prije svega danas potrebna pomoć, vojna, logistička, humanitarna, gdje sjetit ćete se i onih svih priča sa početka rata, nekakvih bajanja o tome da će ruska vojska riješiti situaciju, da će se Ukrajina predati u prvim tjednima. To se nije dogodilo. To se nije dogodilo uvelike upravo zbog jasne, snažne, ujedinjene reakcije Zapada. Međutim, činjenica je da svjedočimo još uvijek tom sukobu, teškom sukobu, da situacija nije nimalo povoljna, ali isto tako da ne možemo ono što bi možda nekada čak i psihološki nekima bilo najlakše,
zakopati glavu u pijesak i pokušati se praviti da se to ne događa ovdje na nekoliko stotina kilometara i od Zagreba i od Hrvatske i da je to nešto što uvelike utječe na živote svih nas. Kad govorite o budućnosti Europe, dolazi li toj zabrinjavajućoj slici i činjenica da se Europa nekako usitnjava? Kad gledate iz sad europske perspektive, kad odete gore, imate li vi dojam da ta kohezija i dalje postoji, da to jedinstvo je i dalje snažno izrazito, ne samo znate u opreci sprem nekog drugog. Dakle, ne negativno, nego u pozitivnom smislu da Europa zna što je to jedno zbog kojega je za jedno, ili se Europa na neki način parafeudalno opet usitnjava sve neke nacionalne tabore, obore, države. Europa je zajednica suverenih naroda, suverenih država. Takva je zamišljena, to je njezina bit. Ona nije jedna država, kao što su primjerice Sjedinjene Američke Države, i povijest je poprilično drugačija. Ali ako Europa želi opstati, ako želi ostati kao ozbiljan entitet, kao ozbiljan globalni igrač, to može napraviti jedino na pouzdanim, čvrstim temeljima, na našim politikama koje su uzdigle Europu. U velikom dijelu one su bile upravo demokršćanske, politike solidarnosti, politike supsidijarnosti, politike da se dakle odlučuje o svemu onome što se može na nekakvoj nižoj razini, ali je činjenica da postoji cijeli niz pitanja pred kojima su i najsnažnije, najveće države članice danas nemoćne, ako ćete gledati same za sebe. Možemo uzeti kao primjer i obranu, možemo uzeti kao primjer pitanje migracija, pitanje klimatskih promjena, pitanje reguliranja umjetne inteligencije, demografskih problema s kojima se praktički svaka država suočava. To su sve izazovi koji daleko nadmašuju jednu državu članicu i u tom smislu trebamo zajedničke europske odgovore. Mi oko toga nemamo dileme, ali isto tako nemamo dileme da u tome trebamo sačuvati naše jedinstveno viđenje koje dolazi iz Hrvatske, da je bitno sačuvati identitet država članica, našu kulturu, naš jezik, i to su jedini temelji na kojima Europa može opstati. Bez obzira na sve takve izazove, jedino uvažavajući različitost svake od tih država članica, jedino uvažavajući pravo kod odlučivanja, primjerice gdje svaka država članica za one ključne strateške nacionalne teme, kao što su teme obrane, kao što je tema donošenja europskog proračuna, tema vanjske politike, mora zadržati svoj glas. To je također jedna od onih razlika koja je postojala i koja je bila vidljiva u Europskom parlamentu, gdje je bilo i iz Hrvatske onih zastupnika, onih političkih opcija koji su smatrali da je u redu pokušati u raspravi, širem kontekstu dogovora oko promjena temeljnih europskih ugovora, dakle temeljnih dokumenata koji definiraju što Europa je, da je ok pokušati eliminirati primjerice hrvatski glas iz Europske komisije, gdje danas svaka država članica ima jednog povjerenika, gdje su smatrali da je moguće eliminirati hrvatski glas kroz pitanje jednoglasnosti, dakle mogućnosti veta svake države članice za one ključne teme. Već danas se velik dio toga donosi sa jednom kvalificiranom većinom na razini vijeća između država članica i onda je potrebno u zakonodavnom postupku da postoji većina i unutar Europskog parlamenta gdje o tome pregovaraju različite političke grupacije. Naš stav je da tako treba ostati i danas i da svaka država, pa tako i Hrvatska, treba zadržati ono važno, mogućnost donošenja važnih strateških odluka i naš sada osnaženi položaj u Europi na način da ćemo oko tih ključnih tema, ključnih pitanja imati pravo veta i moći zaustaviti bilo kakav oblik i mogućnosti pokušaja centralizma na razini Europe koji nije dobar za Europu kao takvu i koji bi doveo do još većih sukoba, ali pogotovo nije dobar za relativno manje države članice. Kako vidite naše okružje, protuhrvatske tonove u Srbiji, hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini, opasne trendove u Crnoj Gori?
Vidimo, nažalost, da hrvatsko okruženje nije okruženje Belgije, nije okruženje Portugala, nego je okruženje specifično ovom području u kojem živimo. Jugoistoka Europe, mi, za razliku od možda nekih malo daljih od našeg susjedstva, nemamo nikakve iluzije oko toga što se događa u Srbiji, o naravi, o karakteru takve vlasti, o nekakvim posezanjima, o nekakvim čak u nekim slučajevima i hibridnim nasrtajima na hrvatsku kulturu, na hrvatsku baštinu, na dubrovačku književnost, na sve ono što se događa u širem smislu pokušaja procesuiranja ratnih zločina koji su navodno počinjeni na teritoriju Hrvatske sa nekakvom takozvanom univerzalnom nadležnošću, ali i sa cijelim nizom drugih politika koje poprilično često podsjećaju i na politiku Rusije u nekakvim drugim područjima, na politiku, govorimo o takozvanom srpskom svetu, koji ovdje je nešto što je prisutno, nešto što je nažalost činjenica i nešto pred čim ne smijemo zatvarati oči. Vidimo situaciju u Bosni i Hercegovini gdje bez obzira na trenutni napredak koji se događa kada pod vijećem ministra vodi Borjana Krišto, kada su Hrvati uključeni u sve ono što se tamo događa za razliku od ne tako davno, zahvaljujući lobiranju, zahvaljujući odluci prije svega visokog predstavnika Kristijana Schmidta koji je spriječio da dođe do mogućnosti preglasavanja Hrvata. Ali vidimo da je situacija ozbiljna. Vidimo da postoje i u toj državi različiti akteri koji sa jedne strane negiraju teritorijalni integritet zemlje, koji vuku u nekakve priče o nezavisnoj Republici Srpskoj, ali i sa druge strane ne manje opasne i ne manje problematične tendencije unitarizma, tendencije da bošnjački narod, neki predstavnici bošnjačkog naroda pokušaju naddominirati unutar federacije, isključujući Hrvate kao politički faktor u toj zemlji. To je nešto ozbiljno, to je nešto s čime se bavimo praktički svakoga dana, svakoga tjedna i u Europskom parlamentu, zajedno, usuglašeno sa hrvatskom razinom, a vidimo i sve što se događa u Crnoj Gori sa situacijom koja je više zabrinjavajuća nego što je bila prije 5 ili 10 godina. I to je okruženje kakvo mi ne možemo negirati i kakvo trebamo uzeti ozbiljno. Sigurnosna arhitektura Europe se promijenila i ono što je nekada bilo možda neshvatljivo ili se nije moglo očekivati, nažalost sada ne možemo u potpunosti isključivati. Zbog toga bez ikakvog širenja panike, ali trebamo situaciju shvatiti ozbiljno, odgovorno, trezveno, analizirati što se događa i u našem susjedstvu i znati sa dobrim potezima, aktivnim potezima pomoći svim onim proeuropskim akterima, faktorima u tim državama, potaknuti put prema Europskoj uniji koji se, nažalost, neće dogoditi tako skoro, bez obzira što je to u interesu Hrvatske, što bi Hrvatska to željela vidjeti, ali ostaje ta činjenica da je Hrvatska se uspjela izmaknuti iz tih nekakvih sumnjivih kategorija, pa i takozvanog Zapadnog Balkana gdje su nas neki ne tako davno smještali. Sjetit ćete se pred malo više od prije 10 godina kada još nije bilo potpuno jasno da će Hrvatska uspjeti samostalno ući u Europsku uniju, da su postojali jaki međunarodni faktori, silnice koji su nas pokušali smjestiti u istu košaru, u isti vagon sa onima koji još uvijek nisu u Europskoj uniji, ali mislim da najveća razlika se vidi civilizacijski, se vidi u smislu, ako pogledate malo preko granice, pogotovo preko Dunava, vidite bez obzira na sve naše probleme, koliko je ovdje zdravija, pa i politička atmosfera, koliko je sve u svemu politički, gospodarski Hrvatska dobila. I od toga što je postala dio Europske unije, ali u suštini što se vratila tamo gdje oduvijek i pripada, u taj jedan srednjoeuropski, mediteranski, kulturni krug i to je nešto što je dalo našoj državi jednu dodatnu sigurnost, jedan dodatni položaj zahvaljujući kojem danas možemo biti snažniji akter i u međunarodnom smislu i u bilateralnom smislu i to je nešto što nam je bilo bitno.
Nisam mislio o ovome, ali ne mogu. Sad kad ste kazali istim šlagvort, mitteleuropski, mediteranski. Neki dan sam na jednom skupu govorio o tome kako je izuzetno važno naglasiti tu identitetsku, mediteransku, dakle, notu hrvatskog ili liniju hrvatskog identiteta. Jasno, o ovoj mitteleuropskoj ne treba ne razgovarati, ali unazad jedno 15 godina i pišem, a i govorim o tome da je Hrvatska zapravo poput raka, da prema zapadu ide okrenuta leđima. Mi do duše ovdje nismo više, dakle, možda trpani u tu košaru skupa sa drugima kad je riječ o Zapadnom Balkanu, ali stalno se govori o regiji, regionu, u našim medijima. Imate više vijesti iz Srbije i Beograda nego 80-ih i 70-ih. Ništa se ne zbiva u Budimpešti, ništa se nikad nije desilo u Beču, ništa se nije desilo u Sloveniji, iako smo, recimo, tom krugu pripadali institucionalno 7 stoljeća, da ne govori o Mađarskoj nešto više. Dakle, tu se nikad ništa ne zbiva. Sve se zbiva na ove relacije, mislim, čak kada velimo, dobro, pustimo sad pikanterije, i kad se to, kada velim, uzme kao ozbiljna tema, kad sad maknemo od strasti, ne primjećujete li jednu tendenciju da se pokušava možda usisati Srbiju u zapadnu sferu preko Hrvatske, ali je cijena toga, mislim, jedna potpuna relativizacija svega onoga za što se Hrvatska, mislim, opredijela 90-ih. Jer ako je tome tako, čujte, ako je kulturni i subkulturni identitet Hrvatske ovoga kafana, ako ja ne kažem da je to srpska, ja bih ovdje rado vidio, znate, svaki drugi dan kao mog gosta ili u emisijama drugih kolega, srpske književnike, intelektualce, tako dalje, no, ako mi subkulturno, mislim, niveliramo ovaj region, sad namjerno tako govorim, u ovom glazbenom idiomu koji se Hrvatskoj jednostavno nameće, ukoliko naši mediji, mislim, pršte vijestima, mislim, koje su potpuno trivialne, banalne i često, mislim, petparačke, o tome što se zbiva, mislim, diljem regiona i opet, ali nikad ništa ozbiljno, mislim, nemate iz ovog jednog drugog svijeta ovoga, za koje ne tvrdim da je bitno uljuđeniji, ali naprosto nema. Onda je to jedan program. Niste jedini, nažalost, koji vidi takve tendencije. Nasuprot onome što se i događa jednim dobrim dijelom u stvarnom smislu. Mislim da je Hrvatska danas povezanija nego ikada sa Europom, sa ostatkom zapadne Europe, pa i sa Austrijom, Slovenijom, Mađarskom. Činjenica je da smo sa ulaskom u taj prostor, najveći prostor slobodnog kretanja na svijetu, napravili još jedan dodatni korak gdje smo povezani u smislu prometnom, u smislu uklanjanja bilo kakvih administrativnih prepreka za kretanje i ljudi, kretanje roba, kretanje usluga, to je činjenica, ali da, svjedočimo ovome. Pogotovo, rekao bih da postoji jedna diskrepancija između, pa vjerojatno interesa hrvatskih građana i takvog poprilično snažnog fokusa na ono što se događa istočno ili jugoistočno od Hrvatske. Nema dileme da je Hrvatskoj važno što se događa i ovo sad svakako nije tema ove današnje naše emisije, ali također je jasno da je Srbija jedna od država koja, nažalost, kroz zadnjih 10-20 godina poprilično nazaduje po brojnim pitanjima. Nažalost, kada gledamo i u gospodarskom smislu, tih takozvanih 6 država Zapadnog Balkana gubi korak sa Europom, događaju se procesi potpuno različiti od onoga što se događa sa Hrvatskom. Primjerice, konkretno na razini brojeva 2013. godine, dakle kada smo ulazili u Europsku uniju, Hrvatska je bila na nešto manje od 60% prosječne europske razvijenosti. Danas smo se približili 75% i nastavljamo dalje. Dakle, smjer je tu jasan, dinamika je tu jasna. Svih 6 država Zapadnog Balkana negdje su na 30 do 50% europskog prosjeka sa još zabrinjavajućom činjenicom da su se poprilično slabo pomakli u zadnjih 10-15 godina. Zbog toga i pokušavamo i na razini Europske unije donijeti jedan
novi paket investicija, 6 milijardi investicija, ali koje za 6 država Zapadnog Balkana, ali koje bi bile usko vezane uz njihove reforme. Dakle, isplate sredstava, europskih sredstava uslijedile bi tek nakon bitnih reformskih zahvata koje bi se dogovarale zajedno sa Europskom komisijom i to je jedan od načina na koji želimo i približiti te države Europi, ali u konačnici nemoguće je to sve napraviti izvana. Te države, pogotovo Srbija, ima nužnost, ima dužnost izabrati, opredijeliti se. Na ovaj način nije samo činjenica, kao što sam i ranije govorio, da se Srbija udaljava od Europske unije u smislu administrativnom, pravnom, tehničkom pregovora u Europskoj uniji, nego nažalost ono čemu danas svjedočimo je da se Srbija od Europe udaljava i civilizacijski. Posvetimo se u zadnjih 5 minuta emisije i izborima. Kako mislite da bi trebala u smislu kompetencije, prioriteta izgledati hrvatska vlada nakon izbora? Trebala bi biti sposobna suočiti se sa svim ovim izazovima o kojima smo govorili, o teškoj sigurnosnoj situaciji, nikada težoj od kraja Drugog svjetskog rata, hibridnim nasrtajima, instrumentalizaciji migranata, ovakvom susjedstvu kakvog smo opisivali. Gospodarski bi bilo važno nastaviti hvatati korak sa drugim državama članicama, razvijenijim državama članicama i za to je bitno imati ljude koji to mogu. Bitno je imati politike koje su proeuropski orijentirane, koje gledaju u budućnost, koje razumiju što se događa oko nas, koje razumiju dubinu, intenzitet promjena kojima svjedočimo, ali koje također znaju odakle dolazimo, koji znaju što su hrvatske vrijednosti, koji znaju kakav je put Hrvatska prošla od 90-ih. Od našeg ulaska, kasnije onda u NATO, u Europsku uniju, sve ono što je bilo potrebno napraviti da se zemlja obnovi nakon rata, koji će se identificirati sa Hrvatskom u jednom svjetonazorskom, normalnom smislu, koji će htjeti osnažiti Hrvatsku, koji će biti ponosni na sve naše uspjehe i kojima će biti stalo da ona uspije. Kada uspijemo kao društvo, čini mi se da svatko dobronamjeran vidi poprilično puno toga što ide na bolje, da vidi trendove, da vidi dobar smjer, ali važno je sa time nastaviti i zbog toga je bitno da to budu političari i da to budu politike koje mogu odgovoriti na ovakve izazove vremena. Spojit ću 2 pitanja u jedno, 3 su minute do kraja. Kako vidite česte optužbe na račun HDZ-a kao kriminalne organizacije? I obrat tog pitanja, zašto se u nas strateška postignuća obično tumače kao nešto što se podrazumijeva? Pa, ako gledamo 2 pitanja zajedno, čini mi se da je najveći, najvidljiviji taj kontrast između onoga što je dnevna politika, između te buke koju vidimo i jedna diskrepancija između toga, onoga što puni nekada i naš medijski prostor i onoga što ostaje iza nas, ono što je važno, ono što je bitno, ono čega će se ljudi sjećati kada pogledamo na današnje vrijeme za 10, za 20 godina. Svi smo mi u politici, ovdje se angažiramo generalno za opće dobro, za javno dobro i za nas ostaju naši životopisi, ostaju naši rezultati, ostaju naša postignuća. I za Hrvatske demokratske zajednice ostaće činjenica da smo sa prvim hrvatskim predsjednikom Franjom Tuđmanom, sa cijelim hrvatskim narodom predvodili borbu za neovisnost, pobjedu u Domovinskom ratu, nasuprot svim teškim okolnostima, slaboj tada međunarodnoj pomoći. Sami smo se za to izborili. Nakon toga došlo je teško vrijeme i obnove, teško vrijeme kada smo se digli i gospodarski, kada smo uspjeli uvesti državu i u NATO, kasnije u Europsku uniju, sada zaokružiti taj ulazak, povratak u Europu sa Schengenom, sa eurozonom, ali i sa stvaranjem svih onih preduvjeta da se možemo u narednom vremenu boriti za još bolju i još uspješniju Hrvatsku. Mislim da su to činjenice. Sa druge strane vidimo puno bijesnih nekada napada oporbenih prvaka, međutim činjenica je da ovo je nešto konkretno, jesu nekakva postignuća koja ostaju,
a da sve ono što se nekada možda događalo i u ime HDZ-a je nešto oko čega, a bilo je nečasno, je nešto oko čega se trebalo ograditi i što nije dobro, što nije pozitivno, ali ne bi trebalo biti ono što preuzima cijelu, širu, veliku sliku svega onoga što je iza nas, ali i svijesti o onome što još trebamo napraviti zajedno, kao narod, kao hrvatska zajednica, sa pomoći i našim sunarodnjacima u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, u Crnoj Gori, stvoriti uvjete za dobar život u svim krajevima Hrvatske, suočiti se sa pitanjem demografske tranzicije, demografskih problema, jer bez obzira na sve ono što se događa u pitanju sigurnosti, u pitanju zelene tranzicije, digitalizacije, sve to će nam malo značiti ako se ne pozabavimo tim ključnim pitanjem hrvatskog društva, demografijom. Hvala vam lijepo na gostovanju. Obzirom na vaše godine, siguran sam da je tek prvo u nizu. A kak ja imam nekakav špurius, osim toga imam i neke dokazane rezultati za sebe u predviđanju tih okolnosti kojima će se poneko naći kroz par godina. Ja sam sasvim siguran da ćemo se vidjeti i u nekim hrvatskim ulogama ovdje u studiju ili u nekom drugoj miljeu. Hvala lijepo na vašem vremenu, svako vam dobro i vidimo se opet. Hvala puno na pozivu. Dragi gledatelji, gledajte nas i sljedeći puta. Do tada, doviđenja i svakom dobro.